odnosno precizno sudsko vijeće odbilo zahtjev korisnika za ocjenu zakonitosti. Mi naravno pozdravljamo ovu odluku Visokog upravnog suda, mi smo se njoj nadali i kao tako smo je očekivali, od početka uvjereni u njenu ispravnost. Ako dozvolite da kažem, sa nekoliko stvari smo se uhvatili u koštac zapravo na samom početku mandata, vodeći se s onom egidom prema kojoj se kaže da se najteže stvari treba početi odmah i da se mora ustrajati i biti odlučan bez obzira na prepreke. E pa upravo takva odluka bila je da se izmijeni novčana pomoć roditeljima odgojiteljima, s obzirom da smo, dakle puno puta smo to rekli, ali danas doista vrijedi ponoviti, smatrali da se radi o odluci koja je neustavna i nepravedna, jer ženama brani sudjelovanje na tržištu rada i brani upis djece u vrtić. Dakle, usprkos svim relevantnim međunarodnim istraživanjima koje ukazuju da pohađanje predškolskog odgoja ima isključivo pozitivne ishode kasnije, i obrazovne i svake druge, a isto tako brojne istraživanja koja pokazuju da uključenost žena u tržište rada je važan element u borbi protiv dječjeg siromaštva, naravno veća ekonomska neovisnost žena, a isto tako i veća stabilnost i prihoda obitelji, znači isključivo pozitivnih ishoda. Također smo od početka naglašavali da se radilo o Bandićevoj odluci koja je bila fiskalno neodrživa. Do dan danas na tu odluku utrošeno 2,4 milijarde kuna. Samo prošle godine na tu je odluku utrošeno 520 milijuna kuna i ako to stavite u razmjer, rećemo sa nečim što je i obaveza Grada Zagreba, to je odluka o socijalnoj skrbi koja propisuje naše obaveze prema nizu ranjivih skupina, dakle osoba s invaliditetom, zaposlenih branitelja, umirovljenika ispod cenzusa itd. Cijela ta godišnja odluka iznosi oko 180 milijuna kuna. Dakle, trećinu odluke koliko je koštala ova dakle, mjera roditelja odgojitelja. Dakle, mislim da je potpuno jasno da je i dakle, nepravedna i financijski neodrživa u 2023. Ono što još tu treba na početku isto tako reći je da uštede koje se stvaraju dakle, ovakvom izmjenom odluke, gdje se zapravo dovodi do dakle, postepenog izlaska svih korisnika iz mjere, apsolutno prioritetno usmjeravamo u izgradnju kapaciteta predškolskog odgoja i obrazovanja iz svih, ja vjerujem već puno puta, istaknutih razloga. Tako da, evo, ovakvom zakonitošću ove odluke oslobađa se oko 160 milijuna kuna ove godine koja idu, dakle, isključivo u kapacitete izgradnje, prenamjene i svih ostalih aktivnosti koje radimo na tome da povećavamo kapacitet gradskih vrtića. Evo, tako da u tom smislu apsolutno pozdravljamo ovu odluku i ona nam omogućava da zapravo jedan vrlo važan cilj ispunimo i krenemo dalje sa novim izazovima, da tako kažem. Evo, hvala. Sad sam to za vaše pitanje. Možemo. Čisto ako možemo malo o tim brojkama. Možemo. Znači, trenutno broj korisnika u mjeri je 5380 i kao što sam sad obrazlagala, oni svi i dalje sad ostaju u mjeri. Postepeno se smanjuje naknada, ovako kako sam iznijela, dakle u ožujku ide prva izmjena i onda krajem lipnja druga izmjena, a u listopadu prvi korisnici izlaze iz mjere, to su oni čije dijete u tom trenutku već navršilo 7 godina. I predviđamo da nam oko 55% korisnika izlazi iz mjere, dakle u listopadu ove godine. To je ta dinamika. S obzirom na tu dinamiku, ove godine će se na mjeru utrošiti oko 365 milijuna kuna. Dakle, u odnosu na onih 520 prošle godine. Ta razlika je razlika koju usmjeravamo u predškolski odgoj i obrazovanje, dok će 2024. trošak mjere već biti značajno manji, jer će veliki broj korisnika do tog trenutka izaći i procjenjujemo nekakvih 90 milijuna kuna. Se nadvišnjavate. Udruge roditelja odgojitelji kažu da će vam ova odluka značiti kaos, jer to znači tisuće djece koje se žele upisati u vrtić, ljudi na tržištu rada nezaposleni. Što se tiče vrtića, koji su neki prvi koraci kada već, oni kažu već ove godine nećete imati dovoljno mjesta? Pa gledajte, mi smo jedan i drugi aspekt jasno komunicirali od početka da su stvari te vezane. Dakle, ovako velika financijska obveza grada za mali broj korisnika, dakle za 5300 ljudi, sigurno je vezana bila i za tu činjenicu da prošla gradska uprava, dakle pod gradonačelnikom Barićem, apsolutno nije ulagala adekvatno, niti pratila potrebe Grada Zagreba što se tiče predškolskog odgoja i obrazovanja. Mi smo to vrlo naglo zaokrenuli, dakle prijavili 21 projekt, za 16 dobili sufinanciranje u jednoj godini.
I sad smo sigurni s ovom današnjom odlukom suda da ove 3/4 možemo i budemo osigurali iz gradskog proračuna. Tako da sav onaj tempo koji smo predstavili oko izgradnje vrtića znači da ćemo za jedan dio te povećane potražnje moći odgovoriti. Vjerujem da nećemo moći sve. Mislim da je fair reći da će i ove godine na upisima u vrtiće još uvijek postojati veća potražnja nego što ćemo moći adekvatno odgovoriti u gradskim vrtićima, ali već naredne godine bit ćemo vrlo blizu ili potpuno u ostvarenju svog cilja. Kad se svi ovi vrtići koji su sada isplanirani kao projekti, prijavljeni i odobreni za europsko sufinanciranje i za koje sad znamo da imamo proračunska sredstva osigurana, doista, dakle, u tom smislu nećemo stati dok taj cilj, to je jedan od ciljeva ovog mandata koji je istaknut kao prioritetan, a to je univerzalna dostupnost gradskih vrtića. A što se tiče, samo da kažem, oko tržišta rada, puno smo, dakle, komunicirali sa Zavodom za zapošljavanje i redovito tražili od njih statistike i zadnje koje smo dobili kad smo pripremali očitovanje sudu je bilo da na tržištu rada nisu bile ovako povoljne brojke od početka 90-ih u smislu toga kolika je potražnja za svim vrstama profila, od nisko kvalificiranih, srednje kvalificiranih do visoko kvalificiranih. I u tom smislu mi se nadamo i očekujemo da će korisnice moći naći posao. Naše kompenzacijske mjere, pored ovih vrtičkih, upravo jesu bile usmjerene, sjećate se. Dakle, te sve mjere su dostupne, sve informacije o njima su dostupne na stranicama Grada Zagreba, mogu se educirati u Ziceru oko pokretanja vlastitog posla, mogu se kvalificirati za novo zanimanje kroz Pučko otvoreno učilište, što sufinanciramo 70% troška i nudimo potporu za samozapošljavanje. Dakle, napravili smo lepezu mjera koje mogu koristiti sve tri ukoliko žele, dakle nisu isključive između sebe, a koje bi trebalo olakšati za one korisnice koje su dugo na tržište rada da se doista u njega ponovno uključi. Govorite o namjeri podnositi zahtjev, odnosno, aha, dobro, mislim, gledajte, sada je odluka je proglašena zakonito, mi ćemo po njoj, kao, i kad smo je donijeli u prošloj godini, mi smo ove godine već proračun planirali kao da će ona biti zakonita, očekivali smo je, tako je planiran proračun i planiramo i 24. prema vlastitim odlukama koje donosimo kao jedinica lokalne samouprave. Ukoliko u nekom trenutku bude nekakav drugi sudski ishod, onda ćemo se tome prilagoditi, ali ne vjerujemo više u takvu mogućnost. Danas smo čuli ispred Visokog upravnog suda izjave majke i odgajateljica da samohranih majki sa djecom s posebnim potrebama, udovica sa petoro djece, pa ne zanima. Hoće li grad naći neki način da zaštiti najranjivije skupine unutar roditelja odgojitelja? Hoće, dakle i cijelo vrijeme jest. Mislim da je važno to napomenuti da kod inicijalnog dizajna u vrijeme gradonačelnika Bandića ta mjera nikad nije imala nikakav element socijalni, dakle cenzusa, provjere imovinskog stanja, obitelji, pa ni ovih nekih okolnosti koje vi spominjete koje spadaju u socijalnu skrb. Takve okolnosti, dakle djeca sa poteškoćama ili obitelji koje su nižeg imovinskog cenzusa i onako pripadaju unutar zagrebačke odluke o socijalnoj skrbi o kojoj sam ranije govorila, a koja je svojim ukupnim izdvajanjima do sada bila na trećini one koje je iznosila novčana pomoć za roditelje i odgojitelje. Tako da, apsolutno mislim da i tu ima prostora i gledat ćemo kako da najranjivijim skupinama u Zagrebu olakšamo.